Osvrćući se na tjedan koji je na izmaku, nećemo ovaj puta komentirati lažne diplome, moguće uhljebljivanja, eventualne sukobe interesa. Nećemo komentirati niti prometnu kulturu i tko je gdje za njeno nepoštivanje nadležan, niti ćemo se doteći toga je li neke radove trebalo raditi prije ili baš onda kada su rađeni, kao niti problema urušavanja vodovodne mreže. Ovaj puta ćemo o lijepim stvarima kojih ipak ima. Ovaj tjedan ćemo o Franji i Mariju. Oni mačije fotografije pronose ime Slavonskog broda i brodsko posavske županije Diljem Hrvatske. Autori fotografija Stupničkog jezera i Motovuna iz izmagle, Franjo Lepan i Mario Bojić, pozitivan su okvir priče tjedna na izmaku. Okvir, unutar kojeg je svoje stranice ispisala i Ines Jozić, pobjedivši prvo u Zadru, a onda u Slavonskom brodu. Upisavši se na petom mjesto u svijetu, ova mlada maratonka pronijela ime svoga grada, svoga broda u kojem je danas bila najbolja na 16. bromari. Ona je pozitivna sportska priča ovoga tjedna kojeg ćemo prije svega pamtiti po dva događaja, vrlo različita, ali s istom porukom. Da se može kad ima dobre volje i dodali bismo kad se politika ne miješa, bar ne previše. Brodska motorijada okupila je ovih dana u Slavonskom brodu ljubitelje motora iz zemlje i zemlje inozemstva koji su u Bajkerskoj republici tri dana živjeli druženje i dobru glazbu. Vrijeme nije bilo idealno, bilo je blata i ove godine, ali je ispričana čista priča o tome kako se uspješno može promovirati svoj grad. Kako u njemu postoje događaji za čiju se organizaciju ne traže alibi nego se prodaju kvalitetom bez obzira na sve. Na ovaj nedaleko poznati i tekako urbani događaj nadovezala se u Slavonskom brodu održana prva državna izložba Lipicanaca. I nije pri tome tradicija ugušila urbano, niti je urbano zasjenilo tradiciju. I jedna i druga manifestacija okupile su veliki broj građana koji su pokazali kako kvalitetni događaji uvijek imaju publiku. Činjenica na dolazak ministra Tolušića, koji je to, gotovo smo sigurni, učinio kako bi sebe zaštitio od eventualno neugodnih pitanja vezanih za njegovo imanje i znanje, u velike je spasio izložbu Lipicanaca da u medijima prođe u njegovoj sjeni. Ali na taj način, sasvim nesvjesno, gotovo smo sigurni, poslao poruku kako političari nepravedno zasjene događaje koji bi inače bili puno uspješni da im oni ne ukradu prostor. Dokaz za to je i bajkerska priča koja godinama priča priču i promovira brod i u turističkom smislu bez politike i političara je ove godine zajedno s državnom izložbom lipicanaca dokaz kako slavonski brod ima što ponuditi turistima kako tradicija i urbano imaju iskoristiv potencijal koji ne isključuje jedno drugo hoće li ga oni koji bi to trebali znati u turističkom smislu iskoristiti izvan postojećih okvira ostaje vidjeti